Miroslav Kirin. Ruke. Da je s rukama lako, ne bismo imali džepove. Da se ne bi osjećale zapostavljenima, pomažu im i nos i uho i kosa. Ruke na životu održavaju svakojaki tereti. Prepuna torba, napola ispijena čaša vina, raskriljena knjiga. Ima jedan teret koji se lako nosi. U prepunom autobusu ta ruka što miluje mene, misleći da to čini njemu. Nedjelja. Pomislio sam da je nedjelja. Nisam otišao na posao. Nitko se zbog toga nije požalio. Nedjeljom se ne gunđa. Ulica je bila mirna. Nisu rušili stabla. Djeca su još spavala. Izišao sam baciti smeće od cijeloga tjedna. Brinulo me ipak što u mojoj vrećici nisu bile subotnje novine. Nije to bila ni moja vrećica. Iz čije sam kuće zapravo izišao? Mravi. Mravi se ni od čega ne ustežu. Mravi su možda i pohotni, ali ne preostaje im puno vremena, pa se radije bave radom. Mravi imaju jednu veliku manu, a to je da vole teške stvari. Niti jedan mrav ne tegli lakše od sebe. Mrava se ne može zateći kako miruje uživajući na suncu. A kad se to nekako dogodi, već ga drugi nekamo odnosi, kao bilo koji drugi otpad. Mrav se ne libi čitanja. On čita s teretom na leđima. Nije teško pogoditi što mrav čita. Ako već nije dospio do police s Kafkinim pričama, zaboravljeni Deleuze dobra je zamjena.